Protekloga tjedna Porta Nova je postala bogatija za još jednog stanara. Na prvom katu otvorena je prodavaonica Benetton. United Colors of Benetton jedan je od najpoznatijih svjetskih brendova koji kombinira jake boje, kvalitetu i modu za svaku priliku. Jarke i razigrane boje zasigurno su prvo što će vam privući pažnju. Moderan dizajn ukomponiran u bezvremenske krojeve čini Benetton odjevne komade omiljenima brojnim generacijama i ljubiteljima najrazličitijih stilova. Prodavaonica Benetton u ponudi ima i dječju kolekciju, kolekciju za žene, kolekciju donjeg rublja, ali i velik asortiman gift programa i kofera. U povodu otvorenja, Benetton vas daruje s 20% popusta na novu kolekciju proljeće-ljeto, a ovaj popust možete iskoristiti još do nedjelje 12. ožujka. Uz nove trgovine i postojeći zakupci u Portanovi nude novosti. Proljeće samo što nije stiglo. Stoga se trgovine pune novim kolekcijama koje nas podsjećaju da ćemo uskoro pospremiti zimske jakne i kapute, debele veste i čizme, te se okrenuti laganijim, lepršavijim odjevnim predmetima. Kako i priliči proljeću, izlozi pršte veselim bojama i vedrinom, šarenim tkaninama i laganim materijalima. U tjednu iza nas obilježili smo Međunarodni dan žena, a Porta Nova je očekivano darivala. Osim nagradnog natječaja u kojem je neka od vas, bazi žena, u nagradnom natječaju osvojila baz poklon u vrijednosti 100 eura, Porta Nova je dodatno, a sve kako bi razveselila svoje posjetiteljice, pripremila mala slatka iznenađenja za pripadnice ljepšeg spola. Častila je Porta Nova dakle i za Dan žena, a častit će vas i za svoj rođendan koji se bliži. Kažu da u dobrom društvu vrijeme leti. S Porta Novom i vama, našim dragim gledateljima, ovih 12 godina uistinu je proletjelo, a razloga za slavlje u Porta Novi je bezbroj. Zato je Porta Nova za idući vikend pripremila slavlje za pamćenje. U subotu od 21 sat očekuje vas besplatni koncert jednog od najtraženijih mladih pop pjevača Matije Cveka u spratnju The Funkensteinsa, koncert kojeg Osječanke jedva čekaju. Da, vrlo vjerojatno, sa curama, da. Koncert Matije Cveka, hoćete doći? Pa naravno da hoću, zato što radim ovdje u trgovačkom centru, doći ću. Idući vikend? Pa možda, možda, nadam se. Nagrade će pljuštati iz sata u sat, oba dana. U subotu i nedjelju Porta Nova nagrađuje svoje posjetitelje svakog okruglog sata i tako 12 puta oba dana. Nagrada je osiguralo 12 sponzora: CCC, Dona, Europa 92, IPAF, Galeb, Krona, Office Shoes, Poleo Sport, S. Oliver, Springfield, Teddy, Tom Taylor. U nedjelju od 17 sati očekuje vas predstava za djecu i odrasle Djed i Karlo, zagrebačko kazališta La La Land. Čitavoga vikenda očekuje vas i shopping s popustima. A kakva bi to proslava rođendana bila bez slastica? Za to će se pobrinuti Tisak i Ledo.